Zahvaljujem se predsjedniče sabora, kolegice i kolege. Kaj bi ti štela biti ili kaj bi ti štel biti je rečenica koju mi Zagorci i Zagorke dok smo mali i dok odrastamo čujemo i smatramo zapravo benignim pitanjem od naših susjeda, mama, tata, učiteljica, učitelja i na takva benigna pitanja uglavnom smo i dobrohotno odgovarali, a štel bi bit ovo, štel bi bit ono. Vjerovali smo i u to da zbilja možemo biti to kaj želimo postat bez da nužno moramo biti eventualno članovi neke stranke ili da nužno moramo biti rođeni sa zlatnom žlicom u ustima. Tak smo mi Zagorci i Zagorke nekad odrastali. Međutim, danas pitanje kaj bi ti štel biti te može odvesti ravno u čuzu i moraš pobjeć glavom bez obzira, posebno ako te to pita visoko pozicionirani HDZ-ovac. Tako je primjerice ovih dana gospodin Žarko Tušek otvoreno nudio nezavisnom vijećniku Šimuniću ostvarenje dječačkih želja svakog HDZ-ovca. Hoćeš biti potpredsjednik skupštine? To sam ja štel biti kad sam bil mali, potpredsjednik skupštine. Ili možda predsjednik, da se i to dogovorit. Hoćeš možda Medvednicu, Ivančicu, Velebit, niš nije problem, sve bomo sredili. Je, je, ima javni natječaj, ali znaš kako to ide, sredili bomo mi to. Tako otprilike idu razgovori i pregovori od strane gospodina Tušeka. Dosadni pravnici bi rekli da se ovdje radi o kaznenom dijelu podmićivanja zastupnika. Međutim, gospodin Plenković, naš premijer, ali ujedno isto tako pravnik, međutim nikako od te dosadne vrste koja bi se držala zakona ko pijan plota, kaže da je to bila greška, nespretnost, pa čak i jedno neiskustvo mladog perspektivnog političara kojem kao jedini krimen uzima to što se dao snimit. To što, kako bi rekao naš predsjednik sabora, da ga parafraziram iz jednog drugog slučaja, što je bio priglup. Ne zato što je nudio nešto što nije njegovo da da i ne može time raspolagati, ne zato, nego zato jer je ispao neiskusniji od jednog običnog nezavisnog vijećnika. To je ono što premijer Tušeku uzima kao krimen. Premijer Plenković kaže da su pravne činjenice u ovom slučaju bitno različite od slučaja Sabo. Pa da vidimo koje su to pravne činjenice bitno različite. Dvije. Ime i prezime zastupnika. Dakle, jedan se zove Željko Sabo, što je vrlo različno i to od imena Žarko Tušek. Dodijele do duše prvo slovo, sve drugo je različito. I naravno ime stranke. Jedno je HDZ, drugo je bio SDP. Jedino zajedničko im je slovo D za demokraciju. Ali koga briga i za D i za demokraciju. Jedna Plenkovićeva rečenica o ovom slučaju kaj bi štel biti kad narasteš velik kao HDZ, govori apsolutno sve. On je jučer rekao, mrtav hladan, da je bio oprezniji, toga ne bi bilo. Tako to vidi stjegonoša borbe protiv korupcije. Da je Tušek bio oprezniji, da on primijenio recimo pravila kluba u Slovenskoj 9 da se mobiteli ostavljaju vani na ulazu, a ne nose nikad tamo gdje razgovaraš i pregovaraš, toga ne bi bilo. Jer toga, odnosno korupcije, u HDZ-u ima samo kad se za nju sazna. Inače se to zove business as usual. I sad vi meni recite ko bi tu trebao dati ostavku. Tušek koji je trgovao funkcijama onak kak se ga naučili u stranci, vi koji ste veći i iskusniji, ili njegov stranički šef koji kazneno djelo podmićivanja zastupnika i izigravanja pravila izbora naziva greškom, a pravda naivnošću i mladošću, te tvrdi da ne vidi tu nikakvu odgovornost. Veliki stjegonoša optuže poštenog vijećnika Šimunića da je namamio HDZ-ovce i natjerao je jadnog Tušeka u ofsajd. Znači, kriv je Šimunić, nije kriv Tušek. Mi smo naime ovdje ozbiljno zabrinuti za opstojnost ovog saziva sabora zbog brzine kojom vi gubite zastupnike. U samo par mjeseci raspravljali smo o cijelom dijapazonu kaznenih djela HDZ-ovih zastupnika koja su po težini
uvijek proporcionalna položaju u hranidbenom lancu HDZ-a, prenamjene zemljišta donji sloj lanca, namještanje natječaja za građevinske radove niži srednji sloj, namještanje javnih funkcija i podmićivanje zastupnika srednji ešalon i high level korupcije u energetici samo za odabrane. Hvala.